još jednom na pozivu. Ja sam Tomas i zajedno sa Elim ću predstaviti relativno kratko 3 godine našeg rada na ovim pitanjima. Dakle, fokus u našoj mreži bio na pravičnosti i uključivosti obrazovnog sustava općenito. Dakle, o samoj mreži cilj je upravo bilo ovo povezati znanost, civilno društvo, struka u nekom zajedničkom zalaganju za pravičan i uključiv sustav obrazovanja na svim razinama obrazovanja. Tako da u tom smislu možemo reći da je to prva mreža doista koja povezuje aktere od jasnica do fakulteta i ustanova za obrazovanje odraslih oko ovog pitanja obrazovnih nejednakosti u sustavu. To je ujedno i najveća inicijativa koja se bave obrazovnim nejednakostima i prevenciju istih. Ukupno 22 organizacije i 60 stručnjaka i različitih sektora. Neću čitati sva imena, ali 8 organizacija na tržištu, jedan znanstveni institut, jedan obrazovni ustav su temeljni članovi, imamo brojnih pridruženih članova i udruga Sidro, inicijativa Centralni studij i tako dalje, korak po korak i drugi. I ukratko, mi smo u tom periodu od 3 godine proveli 6 istraživanja koji su obuhvatili više 1500 odgojitelja, učitelja, nastavnika, učenika i viših studenata. Razgovarali smo sa 300 dionika iz državne uprave, iz jedinica opće samouprave i civilnog društva kroz fokus grupe i javne rasprave i rezultat toga svega su 7 publikacija i 7 članaka u znanstvenim časopisima. I to su te publikacije, dakle, koje za svaku razinu obrazovanja napravimo sljedeće. Mi zapravo, mislim, prvo smo htjeli smo krenuti dosta konstruktivno i pozitivno, da isto identificiramo snage u sustavu, da ne krećemo odmah samo kritizirati, nego prepoznati što je doista dobro napravljeno i neke inicijative koje bi se trebali nastaviti. Ali doista smo napravili analizu problema, tu mislim da smo bili vrlo rigorozni i detaljni, dakle, da na svim razinama obrazovanja vrlo detaljno koji su svi problemi i za svako od tih problema pokušati identificirati moguće rješenja. I tu isto mislim da smo bili konstruktivni u smislu da nismo rekli, se postavili, ok, ovo je Švedska, možemo mi možda jednostavno povećati budžet sa 50% i riješiti sve probleme, nego smo pokušali identificirati intervencije koje su izvedive, možda neki koštaju više od drugih, ali neki ne koštaju ništa. Ali dakle, imamo neke kratkoročne, dakle, u vremenu do 4 godine koje mislim da su doista izvedive i povezive uz već donesene dokumente tipa Nacionalni plan za razvoj sustava obrazovanja, ali druge isto nismo. Htjeli smo također biti ambiciozni, pa smo stavili neke mjere koje mi mislimo u periodu od 10 godina koje bi se trebali doista za promijeniti u sustavu. Tako da to imate sve na web stranici obrazovanja za sve.hr, pa vas pozivamo da pogledate što točno smo napravili za svaku razinu obrazovanja. Sad, za rani predškolski odgoj i obrazovanja radna skupina, ova skupina osnovno nas je bilo, dakle skupine su vodile ove istraživačice Dejana Puje i Sanja Prajković i onda još je bilo nekoliko nas iz različitih organizacija civilnog društva. I krenimo onda sa nalazima te analize. Dakle, ako gledamo ovo sa pozitivne strane, tu možemo, što je Katarina na početku isticala, mislim da u Hrvatskoj je dio obrazovnog sustava, dakle u drugim zemljama to doista nije slučaj, to je dio socijalne politike i drugo, dakle da to je dobra postavka u Hrvatskoj. Isto tako, nužnost visokoškolskih kvalifikacija osigurava, dakle, neku razinu kvalitete u samoj profesiji. Isto što je rečeno da u zadnjih 10 godina doista je stavljen puno veći prioritet na rani predškolski odgoj obrazovanja u ovoj nacionalnoj razvojnoj strategiji, količina ulaganja u infrastrukturna ulaganja, ali svejedno. Dakle, je znak povećane vidljivosti i važnosti te politike na nacionalnoj razini. Nacionalni kurikulum dobar temelj, u kojoj mjeri se on provodi, nema tu praćenja, dakle tu je bitno, ali dobar temelj za pravičnost i uključivost. Država doista sufinancira troškove za neke najranjivije, idemo gledati što je isto dobar početak. Razne organizacije u Hrvatskoj imaju tu jako važnu ulogu, dakle UNICEF, udruga Sidro, dakle ima jako puno potpornih organizacija koji podržavaju
cijeli sektor i jako puno istraživanja je provedeno u zadnjih 10-20 godina. I ok, ali koji su problemi? Tu prvo riječ o tome kakav smo okvir postavili, pa ću onda predati riječ Eli da o tome priča. Jako nam je bilo važno, to je jedna od naših glavnih poruka cijele mreže, da nije pravičnost isključivo samo pitanje pristupačnosti, odnosno dostupnosti i raspoloživosti obrazovanja, nego što se događa nakon što dijete, učenik, student ulazi u sustav i što je onda sa dobrobiti i sa postignućima, odnosno razlike u postignućima, odnosno o nepovoljnom položaju. Tako da naš je onda okvir doista se fokusira na probleme u pristupu obrazovanju, u dobrobiti i u postignućima dok su djeca i učenici, studenti u obrazovanju i nakon što identificiramo ti problemi, idemo onda dolje gledati koji su to čimbenici koji utječu na te probleme na razini obrazovne ustanove, na razini cijelog obrazovnog sustava i onda koji su puno dublji zapravo čimbenici i prepreke u sustavu na razini cijelog javno-političkog okvira, da li postoje uopće suradnje između različitih organizacija i tipa organizacijskih društva, sindikata i drugih, da li uopće je obrazovanje neka društvena vrijednost koja je u društvu, koji su to individualni čimbenici koji utječu na to, koja je razina siromaštva općenito u populaciji koju onda jako nekako na ovu situaciju i tako dalje. I za svakog tih problema smo pokušali identificirati neke izvedive prepreke. Ali za analizu problema i sažetak toga predajem Ponder. Hvala Tomas. Pa evo, mene profesorica Krcković čovjek tako inspirira i tako me negdje emotivno duboko dirne da bi ja najrađe sad pričala o tome, stavila, ali evo imam drugi zadatak, ali možda nešto na tragu onoga što ste vi rekli, a to je da zapravo nama glavna premisa je bila da ako utječemo na obrazovne nejednakosti, zapravo utječemo na kvalitetu i ono što je možda zanimljivo je kada smo analizirali koja su to djeca koja dolaze iz skupina u nepovoljnom položaju, mi smo zapravo negdje došli do ideje da su to sva djeca u Hrvatskoj. Da, i mislim da je to jako važno i nekako nam se učinilo da, baš nam je nekako, ja bih rekla i središnje pitanje upravo bilo pitanje kvalitete. Evo, Tomas je već prezentirao tu nekakvu našu matricu analitičku od koje smo mi krenuli, dakle 3 glavne teme, pristup, dobrobit i postignuća. Ja ću stvarno vrlo kratko praći, ali ovo su neka opća mjesta, nema smisla da na ovom skupu to možda posebno ističemo koje smo mi probleme našli iz različitih dokumenata i naših istraživanja, pa možda nešto što bi istaknulo možda kao eventualno manje poznato, a to je da su zapravo nejednakosti u pristupu ranom predškolskom odgoju i obrazovanju u Hrvatskoj izraženije nego bilo gdje drugdje u Europi. I to je jedan veliki problem. I mi kada pričamo u Hrvatskoj sa razine obrazovne politike, mi najčešće govorimo o tim brojevima, jel? Pa ćemo tu izgraditi toliko vrtića, pa ćemo tu povećati dostupnost toliko djece i tako dalje, a zapravo ne govorimo o tome da postoji 50 i nešto općina u Hrvatskoj u kojima nema ustanova ranog i predškolskog odgoja i obrazovanja, ali naravno nije ni to jedini problem, nego je i ono pitanje koje ste i vi već spomenuli, a to je ko će u njima raditi i hoće li to uopće biti moguće. Što se tiče samog pristupa, dakle, što je sad, mislim nešto ponavljam, što se tiče dobrobiti, također opet neki opće poznati podaci, ali recimo jedna od stvari do koje, kada smo analizirali, smo došli da zapravo 30% djece u sustavu je u nepovoljnom položaju zbog razvojnih, zdravstvenih, obiteljskih ili drugih rizika. To je ogroman broj. Dakle, radi se praktički o svakom 3,5 djeteta. Na 3,5 djeteta dolazi jedno koje ima neku ozbiljniju poteškoću. Također, ono o čemu rijetko govorimo su i roditelji. Roditelji izražavaju zapravo značajnu želju za podršku u njihovom roditeljstvu. I jedna stvar koja je mene recimo dosta ovako iznenadila i koja mi nije nikad bila na pameti, a kada smo radili istraživanje i u predškolskom i u osnovnoškolskom, pokazalo se da ona skupina djece s kojom odgajatelji imaju dosta velikih poteškoća, odnosno roditelji, su djeca koja dolaze iz skupina, iz jednoroditeljskih obitelji, djeca koja dolaze iz konfliktnih razvoda, djeca koja dolaze iz obitelji gdje možda jedan roditelj preminuo i tako dalje. Dakle, to su neke priče o kojima ne govorimo ovako svakodnevno, nešto što stvarno može jako iznenaditi.
Što se tiče samih postignuća, također poznate stvari, ali evo jedna isto zanimljivost, da odgojitelji procjenjuju da djeca u nepovoljnom položaju ostvaruju manje interakcije u usporedbi s vršnjacima. Znači kad pričamo opet o pitanju kvalitete i kako to utječe na djecu, mislim da je ovo ključno. Dakle, roditelji ne osjećaju dovoljnu podršku, još kad uzmemo u obzir taj manji broj djece koji vrtić uopće polazi, a znamo koja je uloga vrtića u nekakvim razvojnim fazama djeteta, onda dolazimo i do ovih pokazatelja. Što se tiče nekih glavnih naših nalaza, naših istraživanja, evo, nabrojat ću samo neke publikacije su još u tisku, ali vrlo skoro ćete ih moći i vidjeti. Dakle, ovako, ono do čega smo došli da je dio odgojitelja i dalje ima neke neuključive diskriminacijske i neuvažavajuće prakse. To najčešće dolazi upravo iz ovog dijela profesionalnog razvoja njihovog, gdje zapravo nedostaje profesionalno usavršavanje za pravičnost i uključivost u samom sustavu. I to nismo rekli mi ovako, kako bih rekla, svi se oka, nego su to sami odgojitelji rekli da su to neke kompetencije koje im nedostaju. A kada gledate i u drugim dijelovima sustava, na primjer osnovnoškolsko ili srednjoškolsko obrazovanje, potpuno identične situacije. Znači, dijete koje uđe u sustav, zapravo on cijeli svoj nekakav obrazovni tijek nema tog nastavnika ili odgojitelja koji je stručan u ovim određenim područjima. Govorite je li uglavnom o stručnim odgajateljima, ne ovi koji mijenjaju? Naravno. O njima ne govorimo, da, ali dobro, tu analizu mi nismo radili na taj način, jer su nama bili uključeni odgajatelji i stručni suradnici, tako da vjerujem da tu, mislim, šta im je uopće o tome. Ne znam, koliko bismo podataka mogli dobiti od da, ne bi bilo dobro u svakom slučaju. Znači, to je neki dio koji je u sustavu zapostavljen, posebno u sustavu stručnog usavršavanja. I opet o čemu pričamo kada pričamo i ako imamo profesionalni razvoj u tom nekom dijelu inkluzije, opet pričamo o djeci s teškoćama, a ne uključujemo neke ove druge njihove razvoje. Sada bih rekla nešto o nekakvim dubljim čimbenicima i preprekama i tu mi se čini da je upravo ključno ovo pitanje kvalitete. Profesorica Krstović je već spomenula, dakle, taj javno politički okvir, iako on postoji, iako smo mi kao mreža bili jako, kako bih rekla, optimistični kada je ministarstvo u javnoj raspravi, posebno za nacionalni plan razvoja sustava odgoja i obrazovanja, jako veliki broj naših primjedbi uključio, kao što je uključio i vaš broj velikih primjedbi, međutim, te primjedbe su bile samo jezične, one koje su oni uključili. I njihova refleksija na kvalitetu je zapravo vrlo upitna. Moje iskustvo je da kada pričamo o tome, jasno mi ćete se sjetiti iz našeg doba nacionalnog vijeća za odgoj i obrazovanje, kada pričate sa donositeljima odlukama, da oni obično kažu mi vam to već sve radimo. Da to nisu ni došli, jer oni to već da, mi vam to već sve radimo i brojke vam pokazuju to i to, gdje zapravo nedostaje onda to neko demonstracije. Što se tiče neke organizacijske kulture, također, znači, nedostaje međusektorska suradnja, opet nije karakteristika samo ranog i predškolskog, nego svih drugih razina, i to nekako praćenje učinka politika. Dakle, to mi se čini da mi u Hrvatskoj baš imamo ogroman nedostatak da nešto provedemo i da onda, evo, ko primjer ovo za učitelje razredne nastave koji dijel, ali uopće nismo napravili nikakvu procjenu o tome koliko njih ima nezaposlenih, a ima ih jako malo. I uglavnom su nezaposleni oni koji vjerovatno ne žele. I nijedan faks nije napravio nikakav program. Tako je. Za njihovu kvalifikaciju i nula program. Da, a da ne govorim da je to ističeno. Da, i to je neko ulaganje da će čovjek traje neke 2 godine provesti opet u sustavu da bi radio posao koji inicijalno je ali to može samo oni koji se prvi puta zapošljavaju, jer zakon još kaže da mora donijeti potvrdu da je sad. Dakle, ukratko, totalna zbrka. Da. Tako da mi donosimo neke politike, a da zapravo taj evidence-based ne donosimo. Što se tiče društvenih vrijednosti, dakle, i kada pričamo o kvaliteti, i tu moramo biti i mi svi koji u sustavu radimo samokritični, čini mi se da i dalje imamo neke zastarjele obrazovne paradigme. Jasno, vi ste o tome govorili, uopće na koji način mi poimamo što je profesionalni razvoj, što je kvaliteta, kako ga gledamo u odnosu na neke druge segmente sustava. Evo, što se tiče samih preporuka, znam da mi vrijeme već curi,
Dakle, ovo je bile neke 3 preporuke na razini općih mjesta. Dakle, jasno je, univerzalan pristup, primjerena podrška djeci i njihovim obiteljima, posebno onima koji dolaze iz skupina u nepogodnom položaju. I treće, čini nam se jako važno, a to je ta tranzicija iz vrtića u školu, i zato što je jedna od preporuka naših u segmentu osnovnog školstva je ta 9-godišnja škola, jer ono što se stvarno pokazuje, to sigurno znate, da je taj prelazak zapravo vrlo traumatičan za dijete, a posebno za ono dijete koje je dolazi iz nepovoljnih skupina. Ista stvar, kada kažete to donositeljima odluka, onda oni, umjesto da kažu da, ajmo promisliti o toj ideji, kažu pa mi smo povisili broj sati koje djeca moraju provesti u predškoli, a to nije. Da, nije uopće pitanje toga. Nije uopće pitanje toga, da. Nego je više pitanje opet kvaliteta i nekakva institucionalna priča. Što se tiče nekih specifičnih preporuka, evo, probat ću stvarno kratko, ali vas pozivam, znači radi se o detaljnoj publikaciji, baš samo za ovo, da pogledate na našim web stranicama. Dakle, opet, unapređenje tog zakonskog okvira, mi se zalažemo za besplatan sustav, minimalno 2 godine prije polaska u školu, 9-godišnje obrazovanje koje ublažava tu tranziciju i ono što također u tom nekakvom javnom političkom okviru opet je povezano s kvalitetom, a to je da mi u Hrvatskoj ne prikupljamo podatke ni o profilu djece koja jesu u sustavu, a bome ni onima koji nisu uključeni u sustav, i to nam se činilo kao ključno da bi se neka svrsishodna politika obrazovna u tom smislu mogla donijeti. I ono što opet se vraćam na našu 2014-15, a to je kako da jačamo kapacitete onih koji se brinu za donošenje obrazovnih politika, posebno naravno u ministarstvu, ali ja bih rekla u osnivačima jedinicama tijela, pravno pitanje nego i kao pitanje kvalitete. Da, kao problem. Kao nešto što je trebalo obzoriti. Da. Ok, dakle, jedan od ciljeva je također i osigurati pravo na upis za svu djecu u nepovoljnom položaju, jednaku priuštivost na nacionalnoj razini, nacionalno financiranje. Nama je jako drago, naravno da ova odluka je sada donesena, ali kao i sve moramo vidjeti kako će se ona u praksi, i mislim da to je ključno, to je spravo bilja, da, kako će ona u praksi izgledati, meni to sad u ovom času nije skoro jasno, ali dobro, ne mora meni sve biti jasno. I onda jedna od dimenzija koja je jako povezana sa kvalitetom, a to je podrška za djecu i obitelj. Dakle, na koji način imamo taj nekako individualizirani pristup u smislu da razumijemo potrebe djeteta, da razumijemo potrebe njihovih roditelja i da možemo tu ciljanu onda ranu odgojno-obrazovnu intervenciju usmjeriti na to, jer znamo da to ima jako velike učinke. Već sam ovo govorila, dakle, unapređivanje kompetencija odgojitelja, posebno u ovim područjima za pravičnost i uključivost kako u inicijalnom obrazovanju, tako i u kontinuiranom profesionalnom razvoju. I ono što mi se čini da je jako bitno kada govorimo o ovim temama, a to je sustav osiguranja i vrednovanja kvalitete, koji nam nije potrebno samo u ranom i predškolskom, nego nam je potrebno na svim razinama, a koji onda integrira i ovo načelo pravičnosti i uključivosti. Tako da, evo, možda jedan primjer kako ta preporuka izgleda, Tomas je već spomenula. Znači, ono što je nama bilo važno nam je da dajemo kratkoročne mjere i da dajemo dugoročne mjere. Kratkoročne mjere su one koje se mogu odraditi u recimo 2 do 4 godine. Dugoročne bi bile one koje se odrađuju 5 do 10 godina, ali su jako bitne i od njih ne želimo odpustiti, bez obzira što će naravno opet neka politička varijanta tu presuditi ko će htjeti, ko neće htjeti. I ono što nam je bilo jako važno da povežemo sa nacionalnim planom razvoja sustava odgoja obrazovanja i sa konkretnim mjerama, gdje zapravo na ovaj način možemo tome dostaviti. Sve smo napravili. Sve, a oni su rekli da imamo to. Samo trebaju to provesti, oni su rekli da imamo to već sve radimo. Tako da, evo, to je kako jedna mjera izgleda. Mi imamo ukupno, ako se ne varam, Tomas u svim dokumentima 110 mjera, tako nešto. Jako puno, opet neke kratkoročne, neke dugoročne, ali evo, mi smo se trudili da one budu konkretne i mislim da smo napravili jedan inovativan posao. Niko u Hrvatskoj se nije sa sustavom odgoja obrazovanja bavio na ovaj način, od vrtića do fakulteta, uključujući obrazovanje odraslih, sa ovom temom. Tako da evo, ja mislim da to nudimo svima koji god žele,
dokumenti su otvoreni, evo, čitajte preporuke, nadam se da će i vama u vašem radu pomoći i evo, malo sam zbrzala. Zahvaljujem i evo, ako mogu jednu samo osobnu kratku crticu iz života. Naime, predsjednica sam upravnog vijeća jednog dječjeg vrtića, Zagrebačkog, i jedna od stvari do koje sam došla i koja me potpuno uvela u pojam je da smo nakon 2 godine rada u upravnom vijeću, boreći se sa 1000 problema, administrativnih ovakvih onakvih, sam ja pogledala moje kolegice i kolege i tadašnju ravnateljicu i sve druge koji su bile tamo i rekla, pa ljudi moji, ja sam se shvatila da mi u 2 godine ovdje što radimo, niti jedan jedini put dijete nismo spomenuli. Jer smo toliko bili opterećeni upravo ovim nekim drugim pitanjima i dokle god je takav sustav postignut, jako teško kvalitetno. Da vam možda ovako... Bravo.